Što ste došli. Zahvaljujem se u svoje ime, u ime mojih kolega i u ime direktora koji danas nije ovdje sa nama. Znate odlično da Poljoprivredna stručna služba svake godine za poljoprivredne proizvođače iz ovog kraja održava zimsku školu. Zimska škola po tradiciji održava se posljednje sedmice novembra mjeseca, kako biste vi mogli da završite radove nego i nama. Tu smo na raspolaganju. Moje ime je Miljan Milović, predstavnik Instituta za etačno potrebno. Moja tema danas je kukuruz, tehnologija gajna i hibridni.